60-dnevna mentalna dijeta je članski online program u kojem će vam pomoći ne samo da promijenite svoje ponašanje, nego da unaprijedite način na koji vodite svoj život. Kroz 60 dana, 60 priča, ispričanih oko 60 najvažnijih ljudskih vrlina, dobit ćete potrebnu inspiraciju da počnete maštati o životu koji možete imati. Svakodnevno ćemo vam dati neki motiv da napravite što je potrebno kako bi ostvarili taj životni stil koji želite. Ali ćemo vam dati i nekoliko važnih savjeta kako da dođete do toga što želite u najkraćem mogućem roku. Pomoći ćemo vam da steknete pozitivne navike koje će vam korak po korak graditi put do postavljenog cilja. Pokazat ćemo vam kako malim svakodnevnim promjenama možemo stvoriti jednu veliku razliku i unaprijediti standard u svim aspektima života. Ako želite promijeniti svoje ponašanje i svoje navike, morate promijeniti svoj identitet. Vaše trenutno ponašanje je odraz vašeg trenutnog stanja. Ako želite promijeniti ponašanje i navike, morate postaviti osoba onakva kakva vjerujete da već jeste. Ovaj program je nastao nakon što sam na jednoj konferenciji izjavio da je čitanje novina ujutro, ono na što smo se navikli, jednako kao doručak u McDonald'su. Zabavno na početku, ali dugoročno jako štetno za nas. Aludirajući na to koliko negativnih vijesti kojima svakodnevno bombardiraju sa svih strana. Ako želite napredovati, morate znati tko ste danas i kakva osoba želite postati u budućnosti. Pokazat ćemo vam kako malim svakodnevnim koracima možemo stvoriti veliku razliku i unaprijediti standard u svim aspektima vašeg života. Pridružite nam se u promjeni, pratite nas na društvenim mrežama gdje svakodnevno objavljujemo korisne sadržaje. Budite hrabri i budite vrijedni i nadam se da se vidimo u programu Mentalne dijete. A do tada vas srdačno pozdravljam.